više desetljeća traju hodočašća u Marijansko svetište u Voćinu. Mi smo sad u pratnji hodočasnika na dionici od Kamenskog Vučjaka, odnosno Leštata, prema Zvečevu. Ovdje su brojni hodočasnici sa područja Požeške kotline, Novogradiškog kraja, a večeras će im se u Voćinu na središnjem euharistijskom slavlju pridružiti i vjernici sa sjevernog dijela Požeške biskupije. Veći dio hodočasnika iz ovog južnog dijela i Novogradiškog kraja Požeške biskupije noća su prespavali, prenoćili u ovom kraju, a pristigli su na lokaciju Leštata ispod Zvečeva, pod Papukom, gdje ih svake godine tradicionalno ugoste lovci lovačkog društva Jelen iz Požege. Tijekom boravka na Leštatu obiđu ih i čelnici grada Požege, Požeško-slavonske županije i drugi visoki gosti. A predsjednik lovačkog društva Jelen Boris Janić nam je rekao da su im i ove godine pomogli da bi gostili hodočasnike da se okrijepe na lokaciji Leštat. Dakle, pomogli su im grad Požega, Požeško-slavonska županija, zatim Županijski lovački savez, Spinot, Zavod za javno zdravstvo, Hrvatske šume, Elektrotim iz Vidovaca, El Projekt, Zagrebačka pivovara i brojni drugi sponzori. Vrijeme i ove godine izvrsno poslužilo hodočasnike, pa su ovim lijepim proplancima i predjelima po Papuku mirno i lijepo šetali u ugodnom raspoloženju i lijepom društvu, tako da će bez puno napora stići na središnje euharistijsko slavlje koje će se večeras održati u Marijanskom svetištu u Voćinu. Eto, upravo smo prošli kraj jedne skupine izletnika iz Vetova, a tu su i ljudi, naravno, i žene, djeca iz svih krajeva Požeške kotline i iz onog južnog dijela, dakle, Novogradiški kraj, od Okučana pa do Nove Kapele, Starog Petrovog sela Davora i drugih sela toga kraja. Mnogi su smatrali da će pojava pandemije koronavirusa osjetno utjecati na broj hodočasnika na središnje slavlje u Voćinu. Međutim, ove snimke i druženje na predah na Leštatu kod lovaca lovačkog društva Jelen pokazuju da se to nije dogodilo. Zapravo broj sudionika hodočašća prema ovom što smo danas uspjeli vidjeti se kreće na razini prethodnih godina, tako da su očigledno hodočasnici krenuli svojim putem neovisno o toj pojavi, naravno čuvajući se od mogućnosti zaraze, a na Leštatu gdje su lovci priredili okrijepu za njih, poštovane su sve mjere distance zbog sprječavanja zaraze od koronavirusa.